Dobrodošli u sretni svijet, u vrtić Vučko, jedan je od natpisa koji su dočekali delegacije u ovim prostorijama. Dječji osmijesi, iskreni, kratki razgovori, pjesme i ples obogatili su manifestaciju povodom otvaranja još jednog vrtića u novogradskom naselju Dobrinja. Načelnik općine Novi Grad Sarajevo Semir Efendić istakao je da se općina opredijelila da ovaj prostor koji je u njenom vlasništvu umjesto u komercijalne svrhe ustupi javnoj ustanovi Djeca Sarajeva za potrebu predškolskog odgoja i obrazovanja. Ovo je treći vrtić u sklopu javne ustanove Djeca Sarajeva u naselju Dobrinja, a evo sedmi vrtić kojeg u proteklim godinama nekako stavljamo u funkciju na prostoru općine Novi Grad. Dakle, pored Vjeverice, Žubora, Kadifice, vrtića u Žišu, u osnovnoj školi Mihana Čuvidina, u osnovnoj školi na aneksu. Dakle, imamo i ovaj vrtić Vučko, tako da to je nešto sigurno što stanovnicima ovog naselja omogućava lakši i ugodniji život kada imaju blizu svojih domova, obdaništa za svoju djecu. Amela Buljubašić, vršilac dužnosti direktorice javne ustanove Djeca Sarajeva, istakla je da je Vučko 41. vrtić u sklopu ove javne ustanove. Nadamo se da ćemo ovako i u narednom periodu otvarati objekte koji su namijenjeni za naše mališane, ono što je najvrijednije u našem odgoju i obrazovanju u prvoj stepenici samog rada sa njima. Ovaj vrtić trenutno je popunjen sa 2 odgojne grupe, u planu je od naredne školske godine septembra da budu 3 odgojne grupe, kapaciteta 77 djece. Trenutno će djeca početi da boravi u ovom vrtiću od ponedjeljka. Vrtić Vučko rezultat je sinergije i uključenja svih nivoa vlasti u realizaciju otvaranja novog vrtića, poručio je gradonačelnik Sarajeva Samir Avdić. Grad Sarajevo je dao svoj doprinos i u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka, tako da novi prostor za nove generacije, iskreno vjerujem da u ovako modernim i kvalitetno opremljenim vrtićima naša djeca će još dodatno da napreduju, da se druže, da stvaraju neke nove perspektive za novu budućnost i zaista sretan sam kad uvijek imam priliku biti na ovakvim svečanostima. Za ovu svečanu priliku priređen je i zabavni program u kojem su nastupili mališani vrtića Vjeverica, Dječji grad, Kadifica i vrtića škole u Mihana Čuvidina. Otvaranjem novog vrtića u ovom dijelu općine Novi Grad Sarajevo problem nedostatka mjesta za boravak djece u velikoj mjeri se ublažava. U saradnji sa javnom ustanovom Djeca Sarajeva, općina Novi Grad Sarajevo radi na pripremi još jednog vrtića u ulici Franje Kluza na granici između naselja Briješće i Sokolje.